dolasku. Prvo, isprike moje medijskim kućama, ako se nismo dobro razumijeli. Ja, svi su se uvrijedili što sam dao nekome izjavu, a ne nekome drugom. Ja to nisam gledao da je tako i ne razumijem da je to među vama takav ovaj problem, ali evo, zato sam sve danas pozvao pa ću ponoviti ono što sam rekao i jučer, pa da evo, svi istovremeno imate određenu informaciju. Kao što sam i rekao, smjena Nataše Tramišak je bila nepotrebna, smjena Nataše Tramišak je nešto što ja ne mogu podržati. Sinoć na županijskom odboru jednoglasno su svi utvrdili i potvrdili taj zaključak koji sam ja sada ovdje vama govorim, ali isto tako moramo svi znati, a znam i ja naravno, Vlada Republike Hrvatske i članovi vlade, to jest ministri u hrvatskoj vladi biraju se na prijedlog Andreja Plenkovića, premijera, i on je odlučio da će potvrditi, to jest da će predložiti novog ministra za ministarstvo kojem je bila ministrica Nataša Tramišak, i to će u Hrvatskom saboru proći glasanjem većine u Hrvatskom saboru, većine saborskih zastupnika. Protiv. I glasao sam protiv. I glasao sam na predsjedništvu protiv. Znači nije bilo plebiscitna dozvola da se napravi rekonstrukcija u obliku i u širini da se mijenje Nataša Tramišak. To je prvo. Reterirao nisam. Ako netko misli, i naravno da bi bilo vrlo zanimljivo za javnost, da mi sad krenemo rušiti hrvatsku vladu i da krenemo sa otkazivanjem povjerenja hrvatske vlade u Hrvatskom saboru, ja to napraviti neću. To sam rekao puno puta, već je bilo situacija u kojoj smo imali rasprave, ja to napraviti neću i ponavljam ponovo, 2014. godine, kada sam preuzeo ovu županijsku organizaciju i Hrvatsku demokratsku zajednicu, Hrvatska demokratska zajednica ovdje je bila u pepelu kao stranka. Za ovih 7 ili 8 godina vratili smo se i na razinu županije kao stranka i na po prvi put povijesti ovdje u gradu Osijeku, i da ne govorim sada o svim drugim aktivnostima koje smo imali i rezultatima koje smo napravili. 8 mandata na zadnjim parlamentarnim izborima pokazuje tome da smo u dobrom smjeru vodili Hrvatsku demokratsku zajednicu. Preko noći, neću to od strane mene i županijske organizacije. Kako komentirate? Kako komentirate? Sad Slavonija ima samo jednog ministra u Hrvatskoj vladi, ne samo Osječko-baranjska, Slavonija cijela ima samo jednog ministra u Hrvatskoj vladi. To je pitanje za premijera, nije za mene. Kako nije bila samo odluka Osječko-baranjske županije. Jedini kandidat koji je bio prođen iz naših 5 Osječko-baranjske i 5 Slavonske županije je bila ona. Danas ona više nije ministrica, ne zbog odluke 5 Slavonske županije ili mene ili Osječko-baranjske županije, nego zbog odluke premijera Plenkovića. Pitanje za premijera Plenkovića, ne za mene. Ministrica je dala izjavu nakon smjene. Ne, nije mi iznenadilo. Ja nju poznam 2009. godine i zato je bila naš izbor za ministricu. Nije mi iznenadilo. Ona je radila svoj posao predano, odano, vrijedno i njen posao je uvijek rezultirao rezultatima, konkretnim rezultatima. I ona se s tim uglavnom i bavila. Politički nije nastupala. Kako komentirate ovaj istup njezin? Ali nije imala niti previše prilike u medijima nastupiti. A kako komentirate ovaj njezin istup nakon što je smijenjena i to što je rekla zapravo sve ono što možda i stoji? To je trenutak u kojem će ona nastaviti vjerojatno komunicirati, davati određenu informaciju. Ljudi koji su spomenuti, ljudi koji su na neki način u toj priči koji trebaju nekakva pitanja odgovoriti, to je pitanje za njih. Ja u ovom trenutku ne mogu ime nje govoriti, ona je žena sa svojim integritetom koja će na kraju krajeva, ako je bude bilo to potrebno, objasniti možda i dodatno zbog čega se ona ne slaže sa svojom spinom, zbog čega je spina. A kažem ponovno, pitanje koje vi morate postaviti nije ni meni niti njoj, pitanje ide nekome drugom. Sada ću u Hrvatski sabor i sada nastavlja djelovati kao političarka, to jest kao u okviru politike, a ne više kao ministrica koja je operativno radila na programima i projektima Europske. Hrvatske, u ovom slučaju govorimo o Nataši Tramišak. Znači, nije ovdje niti pitanje da li ja imam povjerenje. Ja sam župan Osječko-baranjske županije, ja bavim se sasvim drugim poslom, nisam ni dužnosnik hrvatske vlade, ja sam dužnosnik regionalne razine, tj. Župan sam izravno izabran na izborima koji su bili pred 2,5 godine i moja pozicija, ja moju poziciju odgovaram i moja pozicija je isključivo u nadležnosti mojih birača. Evo kažete, Slavonija ima sada samo jednog ministra u Saboru. Ne samo Slavonija, cijeli istok Hrvatske. Dobro, hoće li sada Slavonija biti marginalizirana? Ipak su slavonski zastupnici aplicirali, donosili boljitku Slavonije. Ovako, znači teorija u kojoj se stalno na neki način javnosti komunicira, to je da li ako ministar ne bude bio iz moje županije neće dobiti ništa.
to je pogrešan način potpuno pomišljanja. Nažalost, puno puta se to tako i događa. Ministar u hrvatskoj vladi je ministar za cijelu Hrvatsku. Ne za mjesto iz kojeg je došao ili iz grada iz kojeg je došao. On je ministar za cijelu Hrvatsku.